Ne, ja nisam iznenađen, ja držim to da je to nešto pozitivno i ne bi me iznenadilo ako se još neko pojavi do svibnja. Neko će reći da ste se međusobno i dogovorili da više kandidata kako bi razbili to biračko tijelo i tako, ajde kažem, oslabili naravno onu prednost koju Jadranka Kosor sada ima, kao uvijek je lakše braniti nego napadati. Jel? I ja sam čuo tu priču, ali jedno sigurno mogu reći, ja sigurno nisam taj, ja se nisam s nikim dogovorio, niti ću se dogovarati. Ja se jedino mogu dogovoriti sa 215.000 članova HDZ-a. Da. Što očekujete da bi se moglo dogoditi nakon izbora, bez obzira ko će pobijediti? Bojite li se nekih novih frakcija, pa čak i nekakvog raskola novoga u HDZ-u? Ja, velika odgovornost na onome ko pobijedi. Da se to neće dogoditi. To se neće dogoditi i zato niko ne može zaustaviti procese. Dakle, neovisno što sada postoje predizborne aktivnosti, i možda pokoji niski udarac, ja vjerujem da Hrvatska demokratska zajednica ulazi sigurno u demokratsku fazu i da ljudi koji će biti pobjednici ili gubitnici će znati da su oni zapravo isto tijelo, ista stranka i da zajedno trebaju ići dalje. Dakle, neće biti poraženih i odbačenih. Neko može izgubiti ili dobiti izbore, ali time nije ni postao velik niti mali. Onaj koji je dobio morat će samo raditi više, malo više nego onaj koji je poražen, a svi zajedno moraju činiti Hrvatsku demokratsku zajednicu, a ni stranka nije važna. Važna je Hrvatska država i hrvatski narod. I onaj ko to ne bude znao prepoznati, taj ne smije doći na čelo HDZ-a. Neki će analitičari reći da ste trebali učiti od SDP-a kako provesti upravo te unutarstranačke izbore i da možda u svemu ovome što vam se sada događa zapravo ne prezentirate javnosti HDZ na onako jedan pozitivan način kako bi mogli, jel? A gledajte, od komunista i nasljednika komunista nema se baš puno toga učiti, ali se može učiti iz negativnih primjera. Međutim, SDP ima jedan pozitivan primjer. Oni su svoju stranku demokratizirali što se tiče izbora predsjednika. U tome smislu, na to sam ja mislila da je to nešto. Dobro, ali ste mi uporabili jedan izraz, pa sam ja dao svoje mišljenje. Nešto naučiti. Ali sjetite se vi, da li učiti od ljudi koji su 90. izišli iz sabora kada je trebalo proglasiti neovisnu Republiku Hrvatsku? Ja ne, a vi? Oni će reći da nisu oni ti koji su tada tamo sjedili, je li tako? Nemojte, neki jesu. Neki jesu. Pa dobro, da. Ali su sljedbenici. Da, dobro. Okay. Što bi vas trebalo razlikovati recimo od ovih drugih kandidata? Neki će reći da vi recimo ste jedan od onih koji računa na onu malo desniju opciju. Ne znam, gospodin Milošević možda malo na centar. Gospođa Kosor vidi uporište u mladeži. Dakle, svako na neki način ima nekakvu svoju bazu. Moja baza su svi, vjerujte. I ti takozvani malo lijevi, i ti takozvani malo srednji, i malo desni. Poglavito moja je mladež. A poglavito moji su oni zdravi, pozitivno orijentirani, proeuropski, koji se oslanjaju na svoj rad, znanje i poštenje. To su moji. A te takozvani malo lijevi, desni, to su onako fikcije i magla za neznalice i one koji ne mogu ništa, pa se onda skrivaju po takozvanim lijevima i desnim. Kako ćete se predstaviti? Ja znam da je ovo jedan od načina. Je li točno da doista Nacionalno vijeće unutar HDZ-a je donijelo takvu odluku kakvu je? Dakle, je li točno da je to sada na neki način vama onemogućen ravnopravno nastupanje? To je jedan sramni čin koji je par ljudi iz vrha stranke nametnulo i skrivaju se sada iza Nacionalnog vijeća. To je nešto što se nije smjelo dogoditi i čega se moja stranka treba sramiti, ali brzo ćemo mi to ispraviti. Je li toliko jako Nacionalno vijeće? Neko kaže da je možda središnjica trebala ipak odlučivati kako i na koji način će se provoditi. Prije toga je trebao biti središnji odbor, a tek onda Nacionalno vijeće. Ali mislim da su sada nebitne forme, ma što činili ti pojedinci iz vrha stranke, proces ne mogu zaustaviti. Tako da ja to sada već radim, da je to apstrakcija i prošlo vrijeme. Nakon 20. svibnja dolazi drugo vrijeme u HDZ-u. Znači, ne bojite se izbornog inženjeringa? Bojim ga se, zapravo ne bojim ga se, bolji bi bio glagol pribojavati se, ali mislim da ovaj Putin ni to neće pomoći. Da, ćemo se vratiti malo u povijest. Gdje god hoćete. Što bi se dogodilo da, recimo, nije bilo, ajde sad ja ću reći, Glavaša, koji je pomogao Ivi Sanaderu da on bude taj koji će voditi dalje HDZ u odnosu na Ivića Pašalića? A gledajte, ne možemo svi, to je predsjednik Tuđman je iskoristio jednu zagorski izričaj kibi dabi, dakle što bi se dogodilo, ne znam što bi se dogodilo, međutim to što se je dogodilo, ako je bilo krađe glasova, što novinari tvrde, što mediji tvrde, što
svjedoci tvrde da je bilo, to je nešto čega se sramimo i što nije dobro. Neovisno ad nominem ko je pobjedio, to nešto nije dobro i to je nešto što se više, nadam se, nikada neće događati u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Dobro, sad kad sam spomenula Ivića Pašalića, kako vi vidite eventualne najave njegovog povratka, odnosno moglo se pročitati da vi osobno ne biste imali ništa protiv toga da i taj dio stranke koji je postao odjednom, dakle Hrvatski blok, došlo je do raskola i oni su na neki način postali otpadnici. Ja ne bi rabio izraze otpadnici u jednoj stranci, u jednom narodu, to je malo pregrubi izraz. Dakle, ono što sam ja rekao, da pozivam sve članove Hrvatske demokratske zajednice koji su na bilo koji način iz bilo kojega razloga odstupili ili izbačeni iz stranke, pozivam da se vrate, nama treba jedinstveni HDZ. Pri tome mene pojedinci ne zanimaju, uključujući znači i gospodina Pašalića. Da li će se vratiti ili neće, to je njegova stvar. Time se uopće ne zanimam, to sam više puta rekao, toga sam čovjeka samo jednom sreo prije 13-14 godina, ni prije nikada, ni poslije neko je došao posjetiti u bolnicu. Ne bavim se prošlošću u smislu da bi bio u nju zakopan, iz nje učim, a okrenut sam budućnosti. Prvenstveno me zanimaju mladi koji će se učlaniti u HDZ, a vjerujte mi da će se učlanjivati mojim dolaskom na čelo stranke. Na vrlo ste samouvjereni, što je dobro za onoga ko želi ostvariti svoj cilj, je li tako? Nisam ja samouvjeren zato što je to nekakva moja umišljenost, nego zapravo ja znam, ja razgovaram svaki dan s tom djecom, studentima, hodam i ja znam šta ta djeca očekuju. Čekuju nekoga zdravoga, normalnoga, ko zna šta je Europa, šta je Amerika, šta je Azija. A ne ovdje nekakve lokalne magli, sad ćemo se mi baviti šta je bilo, ko je kome ukrao glas 95. 2003. ili ćemo se vraćati, ne znam, u 40. ili 50. Iz prošlog vremena treba učiti, a moramo biti okrenuti budućnosti. Jel općenito mislite da previše se vraćamo u prošlost? Je, mi Hrvati, nažalost, smo previše opterećeni prošlošću i puno puta bivamo zarobljenici toga. Prošlost treba valorizirati, iz nje treba naučiti, ali ni u kom slučaju ne smijemo je u dnevnom životu rabiti i trovati mladost i odnose među sobom. Da. Kako kad nam se kroz povijest događa doista rijetko kad imamo neke riješene situacije. Evo, imamo najbolji primjer sada iz Domovinskog rata. 20 godina poslije još se uvijek, mislim da nijednom zdravom Hrvatu ne bi trebalo biti dvojben od koja je agresora, od koja je žrtva. Međutim, puno toga na nekakvoj međunarodnoj i političkoj sceni zapravo postaje dvojbeno i tako se postavlja. Zdravom Hrvatu nije. Nije ništa nejasno. Sve je zdravome Hrvatu jasno. Međutim, međunarodnim čimbenicima, a i nekim ljudima u Hrvatskoj, nažalost i iz vrha, sada i formalnog vrha države, nije jasno. I u tome smislu sam žalostan kad se neke stvari zaboravljaju, a to se ne smije zaboraviti, jer zapravo nema nitko pravo u ime hrvatskog naroda koje kakve magle bacati i toga neće biti. Dakle, povijest treba valorizirati pošteno, na znanstven način i na pravno utemeljen način, a ni u kom slučaju ne smijemo nasjedati ni domaćim, ni međunarodnim političkim igračima. Da. Morate mi reći, recimo, u odnosu na Domovinski rat, gdje smo najviše pogriješili sada poslije, a ipak je HDZ većim dijelom, odnosno, bio na čelu Hrvatske. Dakle, samo su 4 godine koalicijskog mandata vlade prije. Dakle, ne bi smio HDZ izuzeti tu odgovornost. A stalno govorimo da nismo zapravo dobro postupili kada su u pitanju i branitelji i naši generali koji su danas u Hagu. Prvo ste uporadili gdje smo pogriješili u odnosu na Domovinski rat. Mislim da tu nismo pogriješili. Domovinski rat je nešto najsvjetlije i nešto najsvjetlije u povijesti hrvatskog naroda. I na to možemo biti samo ponosni. A što se događalo poslije Domovinskog rata, nažalost, bilo je propusta, napravili smo loše stvari, uključujući i generale. Mislim da ih nismo znali dobro braniti, mislim da smo ih mogli bolje braniti i mislim da oni nisu trebali niti završiti u Hagu, a ako su i morali ići na saslušanje u Hagu, nisu smjeli proći sa ovakvim presudama. Neovisno što međunarodne udruge i interesi imali su razloga inkriminirati nas i izjednačavati krivicu, ali mislim da smo to mogli puno, puno bolje odraditi i pri tome HDZ nije aboliran, ali nažalost ni drugi koji su bili na vlasti od 2000. do 2003. Sjetit ćete se i njihovih grijeha. Pametna mi žena, izgledate, mislim da vi znate koji su to grijesi. Dobro, ali ovdje ste vi da odgovarate. Ovo je dobro. Kad smo sad... Mi se razgovaramo. Vi novinari zapravo zaboravite nekada da i vi trebate odgovarati.
Pa odgovaram, ja mislim da osobno odgovaram za onaj dio. Mislim da smo se razumijeli. Mislim da smo se nazvali odlično razumijeli. Dobro, hvala. Možemo dalje. Možemo dalje. Dakle, sad kad smo još, malo smo se naravno odmaknuli od Hrvatske demokratske zajednice, ali sami ste rekli da vam je bitna Hrvatska država. Prema tome, kroz ovo... Iznad svega. Hrvatska država, hrvatski narod i nacionalni interesi. Ovo je sve drugo manje važno. Da, onda mi je sasvim logično da malo izađemo iz tih stranačkih okvira, možemo se kraju emisije tome vratiti. Dakle, evo, govorili smo o tome, dotaknuli smo se praktički nekako malo i naše vanjske politike, odnosno, evo, možemo sada reći i Europske unije. Jesmo li možda, dakle, mislim, opet se vraćam na onaj dio gdje će rijetko ko reći da, naravno, trebamo ići Europskoj uniji, ali jesmo li možda malo sagnuli glavu u nekim situacijama? U Europsku uniju smo trebali ići, to je interes i to je veliki uspjeh hrvatskog naroda. Ali činjenica je da neke segmente nismo dobro ispregovarali. Tek kad se otvore, sve kad shvatimo, vidit ćemo da smo neke stvari mogli bolje ispregovarati. Da, ali što to znači? Možemo li tu, vidimo što se događa i u Mađarskoj, možda je Mađarska bolji primjer od Grčke, jel tako? Dakle, možemo li i hoćemo li imati jaku snagu na čelu Hrvatske koja će se moći nositi onda možda sa takvim nekakvim situacijama gdje ćemo ipak morati malo nekad i pokazati zube, da tako kažem, međunarodne zajednice. Zato, bravo, upravo zato potrebit je jaki HDZ i kvalitetni HDZ. Upravo takav HDZ koji će biti nakon 20. svibnja znati će okupiti najbolje što Hrvatska ima, znati će okupiti ljude koji će izazivati poštovanje kod pregovarača u Europi, a ne oni koji će doći puzajućim korakom. A to mogu biti samo oni koji imaju iznad svega hrvatsku državu, nacionalne interese, hrvatski suverenitet i znanje u pregovaranju. Jer ako vi pregovarate, primjerice, o financijama, o brodogradnji, o medicini. Ako dođe znalac, onda te taj koji pregovara iz Njemačke, Švedske, Engleske, on te poštuje, uvažava, on ima druge interese. Ali tebe uvažava zato što vidi da pred njim stoji čovjek koji to zna. A ako pred njim stoji neki činovnik koji niti ima nacionalne interese, kojega jedino zanima njegova plaća od 5000 eura i kakav ima stan u Brislu, kako auto vozi, niti njega zanima njegova Hrvatska i njegov narod, jesu li seljaci u Slavoniji gladni, u Dalmatinskoj Zagori, u Istri, jesu li radnici bez plaće 3 mjeseca, onda takav ne može ispregovarati. Dakle, moraju doći ljudi koji iznad svega vole Hrvatsku, koji iznad svega će štititi hrvatske interese, ali koji pri tome i znaju svoj posao. Dakle, u segmentima, a ne kao što sada imamo na masu mjesta, imali smo i u vladi HDZ-a, nekompetentne ljude koji ne mogu o ničemu govoriti. Kao da mene sad stavite da vas ja vozim u zrakoplovu do Amerike. Naravno da sa mnom ne bi sjeli jer ja ne znam voziti zrakoplov. Evo prilike da vas pitam onda za vladu. Nije dakle dugo sadašnju aktualnu vladu premijera Milanovića, ali svakako imate svoje mišljenje i zanima me razliku li se puno od onoga što možemo vidjeti da oporba sada pruža recimo u Saboru. Nažalost, tu moram prvo napasti. Ja uvijek napadam prvo sebe i svoje, dobro, a onda druge. Dakle, loša ste oporba, ako ja ste sad to htjeli reći. Sada smo, nažalost, loša oporba, očito zaokupljeni sami sobom. Pojedinci i stranke ne stignu se baviti biti stvari, a bit stvari je i kad smo u oporbi biti kvalitetna oporba. A imamo razloga napadati, nažalost, ova vlada pokazuje veliko nesnalaženje, veliko neznanje, veliku neodlučnost i nada sve nekompetentnost brojni ljudi koji sada čine vladu. A čime ste najviše iznenađeni? U negativnom, a čime u pozitivnom smislu kod vlade? U pozitivnom smislu ničim iskreno govoreći, a u negativnom smislu bojim se da su došli potpuno nespremni i da u ovome trenutku ne čine ništa, osim što pokušavaju nekako zatvoriti proračun. A bojim se da će s ovim što sada idu u naredne 2 godine potpuno uništiti gospodarstvo. Jer oni sada idu samo krpati probleme socijalne i druge, zatvoriti fondove, a pri tome će izvući novce do kraja iz gospodarstva i za 2 godine i ovo malo firmi što sada radi će propasti. I svi će vam reći da je zapravo zato kriv HDZ. Nažalost, HDZ je puno više kriv nego ovi koji su sada došli. I od srca bi želio da ovi ljudi koji su sada došli uspiju, jer bi to značilo da je svima nama u Hrvatskoj bolje. Ali s onim što pokazuju ova 2 mjeseca, bojim se da oni ne mogu napraviti ništa. Dobro, vratit ću se onda još malo oporbi. Dakle, može li doista oporba biti konstruktivna i zašto mislite da bi...